Nova web stranica Županije osmišljena je kako bi građanima znatno olakšala snalaženje među brojnim projektima koje je za njih namijenila Splitsko-dalmatinska županija. Tako ćete na jednom mjestu naći informacije o subvencijama, poticajima, novčanim pomoćima za razne djelatnosti, ali i aktivnostima. Danas smo vam prezentirali jedan novi alat rada Splitsko-dalmatinske županije. Naime, mi u Splitsko-dalmatinskoj županiji imamo 100 ili preko 100 programa koji su trenutno aktivni i raspoređeni po svim odjelima. Ovim pravim istom, ovim stranicom, pravom isto, mi otvaramo potpuno sve projekte, sve programe, njih preko 100 na jednom mjestu za korištenje naših sugrađana. Demografija, energetika, poduzetništvo, OPG-ovi, to je tek dio onoga što vam se nudi. Kad otvorite interesni program, možete doći i do obrazaca, do kontakt osobe koja je zadužena za program, do opis programa, do maksimalne sume financijskih sredstava koje subvencioniramo i sve ono što je uistinu potrebito. Splitsko-dalmatinska županija prva je osmislila ovakav način rada s građanima, te je on originalan proizvod. U ovakvom obliku neće ostati, namjera ga je nadograđivati novim tehnologijama. I na taj način nam u drugoj fazi ostaje odlazak, izlazak na teren, neposredna komunikacija s građanima, jer niti će oni gubiti vrijeme posjećujući kontinuirano županiju po 5, 10 ili 15 puta za pojedini program, a ni mi u komunikaciji jer je ovdje sve kristalno jasno. To je projekt koji je podijeljen praktički u tri faze. Imate fazu, znači, otvorenih natječaja, imate fazu natječaja u tijeku gdje se građani već sada mogu informirati o natječajima, odnosno programima koji će biti u buduće otvoreni. I zatvoreni natječaji koji u sebi sadrže također rezultate samih natječaja, odnosno imena i prezimena korisnika koji su aplicirali, odnosno kojima su odobrena ta sredstva. A za svaki projekt odabrana je i po jedna osoba iz upravnog odjela koja će biti na direktnoj usluzi građanima. Njihov broj telefona, njihova mail adresa i njihov zadatak će biti, ukoliko građanima ne bude ovo jasno, iako smo se trudili dosta pojednostaviti i sam riječnik i cijeli proces, ali oni će biti na usluzi našim građanima kako bi im pomogli eventualno u nekim informacijama koje nisu dobro možda iščitali. Cilj županije je da sve potrebno za sudjelovanje u ovim projektima bude elektronski, kako bi građanima olakšali prijavljivanje, ali i ostvarivanje prava, a time će se ostvariti i onaj krajnji cilj, sveobuhvatan, ravnomjeran i ubrzan razvoj županije te podizanje kvalitete života za sve njene žitelje.